Večeras u Dnevniku donosimo. Do 13 milijuna eura potpisan ugovor o kreditu između komunalnog društva Vodovod i kanalizacija i Europske banke za obnovu i razvoj. 3. maj neće biti samostalna tvrtka sa svojom upravom, kako je gradonačelnik najavljivao u predizborno vrijeme. Brodogradilište Div postaje tek segment Uljanikova sustava, tvrdi čelnik PGS-a Nikola Ivaniš. SDP-ov povjerenik za Pulu Daniel Ferić na današnjoj konferenciji za novinare ustvrdio je kako je odluka pulskih gradskih čelnika da se riva pretvori u jednosmjernu ulicu preuranjena. Pozvao je nadležne da se izvrši brojanje prometa kako bi se utvrdila opravdanost takve odluke. Na Filozofskom fakultetu u Rijeci u tijeku je projekt Pronađeno u prijevodu koji se financira iz Europskog fonda Erasmus. U visini do 13 milijuna eura potpisan je ugovor o kreditu između komunalnog društva Vodovod i kanalizacija i Europske banke za obnovu i razvoj. Riječ je o projektu dogradnje 25 km sustava javne odvodnje otpadnih voda u Rijeci i Kastvu i pratećih radova na vodovodnoj mreži duljine 13 km. Predsjednik Europske banke za obnovu i razvoj nije krio zadovoljstvo što je ponovno u Rijeci. Ovo je vrlo važan projekt za grad i cijelu Hrvatsku, kojim smo ujedno i pomogli Hrvatskoj da se financira sredstvima Europske unije. Imamo jako dobar odnos sa Hrvatskim vodama i htjeli bismo na ovaj način financirati i ostale hrvatske gradove. Za osiguranje povrata kredita nije zatraženo jamstvo grada, već ga osigurava vodovod i kanalizacija putem zadužnice, založnog prava na bankovnom računu i vinkulirane police osiguranja. In this city, the word is absolutely the right word to use. Trust is very, very important. U ovom gradu mogu spomenuti onu riječ koju bankarski sektor gotovo nikada ne spominje, a to je povjerenje. Jer upravo smo zbog povjerenja u Rijeci potpisali smo ovaj ugovor bez jamstva države i grada, jer potpuno vjerujemo ljudima s kojima smo potpisali ugovor. Ni ministar Linić nije krio zadovoljstvo. Povjerenje. Moramo reći da nešto zbog naših financija, deficita, prevelikog zaduženja, EBRD šalje najbolju poruku. Za projekte u Hrvatskoj ne treba jamstvo ni države, ni lokalne samouprave. To je u dijelu bitke protiv prevelikog duga, u dijelu bitke protiv deficita, zaista najviše što nam neka međunarodna financijska institucija može pomoći. Ministar je najponosniji na Hrvatske vode. Moram se pohvaliti, unutar vlade jedna od najjačih investicijskih agencija ili naših trgovačkih društva je Hrvatske vode. Najviše investirano u prošloj godini, u prvih 6 mjeseci prekoračili su jedini svoj plan za prvo polugodište. I da pače, financije su problem, da nisu i efikasnije. Vrijeme potrebno za realizaciju ovog projekta je 24 mjeseca. 24 mjeseca je period u kojem moramo to sve pripremiti i izvesti, a nakon 24 mjeseca kreće plaćanje anuiteta ovog kredita. Potpisan je i sporazum o potpori projekta između grada Rijeke i Europske banke za obnovu i razvoj. Trinaest godina sustavno se uništavao riječki brodogradilišni div koji je bio konstanta u ustima riječkih političara u predizborno vrijeme, tvrdi PGS-ovac Nikola Ivaniš. Sa potpisivanjem ugovora konstatirano je sljedeće. 3. maj je uklopljen u sustav Uljanika i sve će dalje ovisiti o upravama Uljanika i 3. maja. Čak je konačno na prvoj radnoj sjednici gradskog vijeća na naše ponovljeno pitanje o tome što se u 3. maju dešava i kako će 3. maj konačnici izgledati. Gradonačelnik dosta jasno kazao da on to ne zna i da to ovisi o upravama Uljanika i 3. maja. Dakle, ruke su se na gradskom vijeću oprale od problematike 3. maja. Ivaniš proziva gradonačelnika za laži u predizborno vrijeme, gdje je na aktualnom satu rekao da će 3. maj imati samostalnu upravu, a zapravo je postao samo segment pulskog Uljanika. Na kraju je 3. maj pao bez ispaljenog metka, potpisom koji je stavio Vrdoljak, gdje je uloga predsjednika uprave 3. maja bila nepostojeća uloga. Jako nas zanima, mislim, koja je uloga u cijelom ovom procesu bila predsjednika uprave brodograđevne industrije 3. maj, šta je on predstavljao onog momenta u
činu spajanja Uljanika i 3. maja. Sudbina 3. maja u rukama je istarske politike. Riječka i primorsko-goranska politika su ispustile iz svojih ruku priču o tome. Ispustile su priliku da ozbiljno i bitno utiču na budućnost i na očuvanje brodogradnje na Kvarneru. 3. maj ostaće samo ime u pogonu pulskog Uljanika, tvrdi Ivaniš, a poanta svega je negdje drugdje. Sredstva za restrukturiranje 3. maja će doći jako dobro da se financijski spasi neuspješno poslovanje Uljanika. Otrežnjenje od vatrometa i zvjezdica, posjeća Ivaniš, tek će uslijediti. Pitaju se u PGS-u što je SDP svoje Rijeci uopće dobroga donio. Gospodin Obersnel u SDP-u, gospodin Komadina, gospodin Linić. Gospodin Komadina je utekao s onog ministarskog mjesta, gospodin Linić sada pokušava ubrati porezi na jednom listu salate. Međutim, onaj ko treba sariti, zalijeva tu salatu, a to je ministar gospodarstva koji slučajno nije iz iste stranke, izgleda da ova stranka dala vlast nekom drugome. Što su zapravo donijeli Rijeci? Kažu, Istra raste, a Rijeka se smanjuje. Možemo slobodno reći da gospodin gradonačelnik je sada gradonačelnik, ali u Rijeci koja je tako mala da dopire do Mlake. 3. maj je dio Uljanika, Novi list je u pulskom vlasništvu i dokle dopire Rijeka? Točno do Mlake. PGS oštro kaže ne i traženju koncesionara za Hrvatske ceste, jer je apsurd, kažu, prodati ceste da bi se sanirale bolnice. To je, tvrde, kršenje nacionalnih interesa. Ferić je najprije izrazio zadovoljstvo što je započelo asfaltiranje novog kružnog toka u pulskom naselju Šijana, te izrazio nadu da će se čitav posao što prije završiti na dobrobit građana i svih vozača. Međutim, govoreći o prometnim rješenjima, rekao je kako je preuranjeno pulska riva pretvorena u jednosmjernu ulicu. Naveo je kako su za takvu odluku najprije trebali biti stvoreni preduvjeti, poput izgradnje novog kružnog toka na Trgu Republike, dakle kod zgrade MUP-a, za koji su, kaže, već dobivene dozvole. Pozvao je odgovorne u gradu Puli da se izvrši brojanje prometa na rivi kako bi se utvrdila opravdanost takve odluke. A mi ćemo u suradnji sa Pulskim forumom mladih pokrenuti jednu inicijativu među građanima da vidimo i njihova razmišljanja, s obzirom da su određeni dijelovi grada, tu ponajprije mislim na mjesni odbor Stoju i Sveti Polikarp Sisplac, kao najveći mjesni odbor u gradu, najviši zakinuti takvom odlukom. Osvrnuo se i na štrajk dijela zakupaca na pulskoj tržnici. Izražavam žaljenje što pojedinci u gradu Puli i u tvrtki tržnica pokušavaju politizirati i prikupljati jeftine političke poene dolaskom na tržnicu tijekom štrajka, a imali su 6 mjeseci da izvrše prilagodbu na sustav fiskalizacije, poručio je Ferić. Pozivam odgovorne u gradu da se svim zakupcima štandova omogući kvalitetna tehnička infrastruktura, te da u suradnji grada i tržnice se svakom zakupcu omogući nabava fiskalne blagajne. Naravno da problematični nisu obiteljska poljoprivredna gospodarstva koji proizvode svoju robu i prodaju svoje usluge, problematični su prekupci robe koje vidimo svako jutro, koji nabavljaju robu iz nepoznatih izvora po kunu i poslije preprodaju po 5 kuna. To je neprihvatljivo, dodao je, jer predstavlja poticanje sive trgovine kao i izigravanje pravne države. Riječka kroatistička škola, koja djeluje pri odsjeku za kroatistiku Filozofskog fakulteta Riječkog sveučilišta, organizira već 2. godinu međunarodni projekt filmskog prijevođenja Pronađeno u prijevodu. Dakle, mi smo organizator projekta i imamo 3 partnerske institucije s kojima ga ostvarujemo. To su Sveučilište u Gracu, Sveučilište u Krakovu i Sveučilište u Udinama. To je europski projekt. Tako je, to je zapravo dio, jedna aktivnost u okviru programa Erasmus.
Dakle, iz tih fondova se onda dobivaju sredstva za organizaciju i provedbu projekta za putne troškove i životne troškove studenata i profesora sa stranih sveučilišta. Osnovni je cilj projekta da studenti hrvatskog jezika iz inozemstva naprave podnaslove, titlove, za neki hrvatski dokumentarni film na poljskom, talijanskom i njemačkom jeziku. Osim toga, slušaju i predavanja o teorijama i metodama prevođenja hrvatskom filmu, a uz prijevode studenti pišu i filmsku kritiku. Ove godine za odabrane hrvatske dokumentarne filmove to su Pun kufer redatelja Tomislava Jelinčića i Veliki dan Đure Gavrana. Ovom prilikom bih zahvalila redateljima filmova i Akademiji dramske umjetnosti u Zagrebu na toj vrsti suradnje. I dakle, za te filmove se stvara filmski prijevod na prvim jezicima polaznika, to su dakle njemački, talijanski i poljski jezik. Ujedno analiziramo koje su se pritom poteškoće javile i na jezičnom i na kulturološkom planu. Studenti su posebno dobro prihvatili ovakav način usavršavanja jezika. Ima onih kojima je hrvatski materinski jezik. Dolazim sa sveučilišta u Gracu, studiram prevođenje. Evo, mi smo grupa od 10 studenata, došli smo sa dvije profesorice na ovu radionicu u Rijeci. Jako nam je drago što smo tu, što možemo sudjelovati u ovak nekom projektu. Zanimljivo je i radi iskustva za daljnji posao, jednostavno za daljnji radni vijek. Ali i onih kojima je hrvatski odabrani jezik. Sada sam na diplomski studiji, polako završavam, studiram hrvatski i mađarski. Dakle, jedna srednjeevropska kombinacija. Da. Prvi put sudjelujete u ovom projektu ili ste bili prošle godine? Ne, i prošle godine sam bila tu i bilo mi je jako dobar i za iskustvo. Iz poljskog Krakova došlo je 10 studentica hrvatskog jezika. Je li hrvatski težak? Pa mislim da nije. Znači, na prvom početku svi misle da je jako lako. Znači da je malo sličan poljskome i svi Poljaci misle da super razumiju hrvatski jezik. Ali poslije mislim dođe puno tih komplikacija i mislim kao svaki strani jezik treba ga učiti, prakticirati i dolaziti u Hrvatsku prije svega. A njihova profesorica kaže: idealan je to način koji nam daje šansu da u principu isprobamo nešto što nam nestane u regularan program studija. To je nekako i u zamisli organizatora i nama to odlično nadopunjava to što radimo sa studentima u Krakovu. Jedan od načina na koji mi možemo pokazati kako nešto vrlo konkretno, znači jedno znanje koje će dobiti sad dok nauče izrađivati filmske podnaslove, kako im to može pomoći u usavršavanju svog znanja hrvatskoga. Prvi puta u projekt su uključeni i studenti Riječkog filozofskog fakulteta s odsjeka za germanistiku. Evo njihova iskustva. Ove godine odsjek za germanistiku je po prvi puta uključen u ovaj projekt, ovu radionicu, i drago nam je svima što smo ovdje, što smo domaćini. Upoznali smo nove ljude, jako su zanimljivi, evo, uvježbamo i jezik. Radite nešto korisno. Tako je, prevodimo, evo, imali smo po prvi puta u biti priliku da učimo raditi sa titlovima, da prevodimo sa titlovima, da prevodimo film. I to je jako korisno, zanimljivo i svim ljudima preporučujem sa odsjeka da se i sljedeće godine uključe i sudjeluju, jer je stvarno korisno i mogu mnogo toga naučiti. U galeriji Juraj Klović jučer je u organizaciji fotografske skupine Kulturno-prosvjetnog društva Bazovica otvorena izložba na temu Bogatstvo različitosti kroz fotografski izričaj. Kroz projekt predstavljeno je 12 udruga koje djeluju na području grada Rijeke, a o samoj ideji nešto više kazala nam je Petra Aničić, voditeljica fotografske skupine. Nastala je jedna potreba da se kroz jedan projekt zbližimo sa ostalim udrugama nacionalne manjine, odnosno nacionalnih manjina, i da prikažemo njihov rad kroz fotografiju. Osmislili smo projekt sa kojim smo odlučili, dakle, pozvati udruge nacionalnih manjina i etničkih zajednica da pošalju par svojih fotografija i kratak tekstualni opis rada svoje udruge, te sve te radove zapravo okupili onda u izložbu koju možemo danas ovdje pogledati.
Na području grada Rijeke žive pripadnici različitih nacionalnih manjina i etničkih skupina, koji njegujući svoja etnička, jezična, kulturna i ina obilježja, također obogaćuju društveni, kulturni i gospodarski život grada. Ljepota ove priče je što su se u stvari na inicijativu jedne nacionalne manjine, to je njihovog društva, Bazovica, Slovenskog doma, uključili i ostale manjine i u stvari kroz jedan interdisciplinarni pristup svih manjina došli smo danas do ove izložbe. Grad Rijeka je u okviru natječaja raspisanog u prvom mjesecu, njihov rad potaknuo sa 7.500 kuna i činit ćemo to i dalje jer smatramo da multietničnost i multikulturalnost Rijeke možemo održati na ovaj način. Da grad i županija doista imaju sluha za rad nacionalnih manjina dokazuje i činjenica da su pored redovite spremni i na dodatne financijske potpore. Pored nekakvog redovnog financiranja rada manjinskih zajednica, udruga manjinskih zajednica u Primorsko-goranskoj županiji, svake godine se još kroz godinu pojave nekakvi, tako da kažem, posebni zahtjevi, izvanredni zahtjevi kojima mi nastojimo kao županija udovoljiti ukoliko su naravno razlozi opravdani, odnosno aktivnosti tih udruga opravdani. Evo kako nas vrijeme očekuje. Vikend pred nama nosi nam uglavnom lijepo vrijeme s blagim istočnjakom ili sjeveroistočnjakom koji će stvarati dojam da nije toliko vruće. Temperatura će doista u subotu pa i u nedjelju biti nešto niža nego danas, ali samo za stupanj ili dva. U subotu popodne mogući su lokalni pljuskovi u okolici Rijeke, središnjoj Istri i u gorskim krajevima. Nedjelja bi pak trebala proteći bez izgleda za pljuskove čak i u okolici Rijeke. Biće sunčano s vrlo tankim slojem mjestimične naoblake. Drugi će tjedan početi sunčano s tek djelomičnom naoblakom, temperature oko 30 stupnjeva, nešto niže u gorskim krajevima i Rijeci, a nešto više u južnoj Istri i na otocima Kvarnera. Tek narednog četvrtka i petka mogući su mjestimični pljuskovi ponegdje s grmljavinom, ali već u subotu dolazi novo smirivanje atmosfere, toplo i uglavnom sunčano vrijeme. Uživajte u lijepom vremenu, ali pazite na UV zračenja, dobro se zaštitite.